few words to our foreign guests. Dear guests, thank you for coming. Iako sam samo godinu dana stariji od naše aviokompanije, često smo dijelili uspjehe. Na krilima Croatia Airlines sam dolazio i odlazio na regate, često brojni za još koju medalju. Zato sretan ti 30. rođendan i nadam se da ćemo zajedno još više toga osvajati. Se broji i godine također. Uspješno i za svega. Sretnih 30 moje Croatia Airlines. Što je ključno je produljenje sezone na veći dio godine u čemu vi igrate ključnu i nezaobilaznu ulogu. Prolaskom ljetnih mjeseci brojne niskotarifne kompanije ukidaju svoje redove letenja za Hrvatsku i upravo iz tog razloga mi moramo snažiti Croatia Airlines. Znamo da taj proces nije jednostavan, da je transformacija ključna i u strateško partnerstvo, a kako bismo zadržali konkurentnost i vaš održiv rast kao nacionalnog avioprijevoznika. U tu svrhu smo donijeli odluku o pokretanju postupka traženja strateškog partnera kojeg očekujemo da ispuni postavljene uvjete. To su prije svega širenje prometne mreže te povećanje tržišnog udjela društva, dokapitalizacija radi potpore budućem razvoju Croatia Airlinesa, sudjelovanje u obnovi flote, daljnji razvoj tehničkih servisa.